Današnja misija nam je napraviti cijeli metar kolača od ne tako previše sastojaka. Da, u pitanju je kolač na metre. Da bismo napravili ovaj kolač na metre, morat ćemo ispeći dva različita biskvita, jedan smeđi i jedan žuti. Te biskvite ćemo izrezati, spajat ćemo ih finom kremom od mlijeka, koju ćemo naravno prethodno skuhati. Sve ćemo to onda složiti u formu tog kolača na metre. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o novim Recipeci video receptima. Idemo napraviti taj kolač na metre. Meni matematika baš ne ide, ali vidjet ćemo na kraju kako će to sve skupa ispasti. Za ovaj kolač rekla sam idemo prvo napraviti biskvit. Za biskvit moramo odvojiti bjelanke od žumanjaka. Trebaju nam ukupno 4 jaja. Bjelanke od žumanjaka odvajamo iz razloga jer će nam tako biskvit biti puno rahliji nakon pečenja. Bjelanke smo umutili u čvrsti snijeg, a žumanjke ćemo pomiješati sa vanilin šećerom, sa cijelom količinom predviđenog šećera. Pa ćemo prvo to umiksati da postane onako pjenasta masa i onda na izmjenice dodavati ostale sastojke. Dodamo ulje ovako u laganom lazu i polako ga umiksavamo. Sljedeće na redu nam je voda, obična voda, isto tako, u par navrata, kako ne bi prskalo prejako. Na redu su nam ove suhe namirnice, znači brašno i prašak za pecivo. Brašno i prašak za pecivo ćemo prosijati ovako na sito, isto tako u nekoliko navrata, pa umiksavati polako. Na taj način ćemo postići da nam smjesa bude biskvitna nakon pečenja još rahlija. I na kraju ručno umiješamo ovaj pripremljeni snijeg od bjelanjaka i polako ga spojimo sa ostatkom ove naše biskvitne smjese. Ovako dobivenu biskvitnu smjesu treba podijeliti na dva jednaka dijela, znači trebaju će vam dvije posude za to, da biste bili sigurni da vam je baš potpuno jednako jedne smjese i druge, možda je najbolje izvagati, ja sam tako napravila. Ili ako imate mjernu posudu sa skalicom, onda tako odvagati kako bi biskviti bili jednako debeli kada se ispeku. U jedan dio smjese dodamo kakao i isto ga ovako prosijemo kako ne bi bilo grudica i kako bi se kakao ljepše spojio sa smjesom. I dobro ga izmiješamo. Za ispeći ovaj kolač treba će vam dva ovakva dubljasta kalupa. Moguće je ovo napraviti i u jednom kalupu, samo što ćete onda morati peći na dva puta. Znači puno jednostavnije ako imate dva ista kalupa jer ćemo onda biskvit peći u isto vrijeme. U svaki kalup izlijemo drugu smjesu koju smo napravili, znači u jedan kalup žutu, u drugi kalup izlijemo smeđu smjesu. Kalupe je dobro obložiti prije pečenja papirom za pečenje jer ćemo tako puno lakše iskrenuti pečeni biskvit iz kalupa. Naravno moguće je ovo modificirati, pa ako nemate papira za pečenje, onda samo jako dobro namastite kalup i pobrašnite. Moguće je evo i na taj način. Evo ga. Smjesu lagano ovako protresemo kako bi se ravnomjerno rasporedila, s obzirom da su nam biskvitne smjese prilično rijetke, to uopće neće biti problem. Ovi biskviti sada se peku u pečici koja mora biti zagrijana na 180 stupnjeva, znači pečit ćemo ih u isto vrijeme jer nam stanu zajedno u pečnicu, nekakvih 30 minuta. Nakon 30 minuta, možda čak i malo manje ako je pečnica malo jača, otvorite pečnicu, pogledajte biskvitiće, slobodno piknite u sredinu svakog biskvita sa čačkalicom i ako čačkalica izađe čista, znači da su nam biskviti pečeni. Dok se biskvit peče, idemo pripremiti kremicu. Za kremicu nam treba mlijeko, točne mjere napisat ću vam dolje u opisu videa. Znači jedna posuda za kuhanje kreme, izlijemo pa skoro svu količinu mlijeka, ostavimo nekakvih 150 ml. Ovo upalimo vatricu da se polako zagrijava, a u drugoj posudi pomiješamo šećer, brašno, gustin i šećer u prahu, vanilin šećer. Sve skupa ovako malo spojimo i sada dolijemo ovo mlijeko koje smo ostavili na strani i uz pomoć upijeljače dobro to sve spojimo kako ne bi bile grudice unutra. Čim nam je ovo mlijeko zakuhalo, ulijemo ovu pripremljenu smjesu i uz miješanje skuhamo kremicu. Znači kuhat će se nekih par minuta, ne treba joj dugo,
Ne treba ni duga termička obrada, zato što ovdje nemamo čak ni sirova jaja, znači isključivo mlijeko, gustin, brašno, šećer. Znači skuhat će se za možda 2-3 minute, vidjet ćete da je gotova kada postane onako svilenkasta, taman gusta koliko treba. Evo ga, kremica nam je kuhana, evo vidite kako je postala ovako fina kremozna. To je to, kremu sada moramo ohladiti potpuno, zato što u ohlađenu kremu ćemo staviti maslac izrađeni. Kad bi ga stavili ovako u kremu, sav taj maslac bi se otopio, to bi se sve onako razdvojilo i to ne bi bilo dobro. Da bi se krema prije ohladila, prebacit ću u jednu plastičnu posudu i uz miješanje ohladiti. Evo ga, biskvitići su napečeni. Sada ih moramo, dok su još ovako topli, iskrenuti kako bi maknuli ovaj papir za pečenje. Znači, pažljivo pripremite si nekakvu rešetkicu na kojoj će se oni moći lakše i prohladiti. Znači, i dok je biskvit još ovako topli, maknemo pažljivo ovaj papir za pečenje. Znači, malo pomalo kako nam se ne bi slučajno odvojio ovako veći dio biskvita sa papirom. Pa nam je na redu i smeđi, da ga vidimo kako je ispao. Onako na oko mi se čini da su mi ispali prilično jednake visine, što je okej. Okay. Iako će nam se biskviti sada hlađenjem još onako malo spustiti, što je normalno kako se biskvit i hladi. Da vidimo. Evo ga, jako lijepo mirišu. Dok su nam biskvitići još topli, malo ćemo ih politi sa mlijekom. Radimo ovo iz razloga što će nam tako kolač biti puno, puno sočniji. Znači, kada se biskvit natopi sa malo mlijeka, dok je još topli, onda se to mlijeko lakše i upije. Znači, jednako tako zalijemo i ovaj tamni biskvit. Da? To je to, biskviti su nam sada spremni za hlađenje, znači ostavit ću ih jednostavno ovako da stoje na ovoj rešetki dok se ne ohlade potpuno i tek kad budu potpuno hladni, onda ih idemo rezati i raditi kolač dalje. Kremu završavamo tako što maslac od temperature moramo izmiksati da postane onako malo kremastiji, puno će se ljepše spojiti sa ovom kremom kad ga izradimo sa mikserom. Izrađen maslac. Sada jednostavno dodamo u ovu kremicu od mlijeka i brašna i šećera i mikserom spojimo u finu jednu kremastu masu. Kada nam se biskvitići ohlade, stavimo ih na jednu dasku na kojoj ćemo moći rezati. Dobro ih je staviti ovako jedan uz drugi kako bismo ih narezali na potpuno jednake šnite. Na šnite jednake debljine, te šnitice neka vam budu otprilike 1,5 cm, to je nekako onako najbolja debljina. I u kombinaciji sa kremom s kojom ćemo ih spajati, to će baš biti onako savršeno. Biskvit se najlakše reže sa zupčastim nožem, znači neka taj nož isto tako bude oštar, ali kada je zupčasti puno lakše ćete ovo napraviti. I sada kada smo narezali biskvit, vrijeme je da napravimo cijeli metar tog kolača, znači kremica nam je ovdje spremna. Otprilike jedna puna jušna žlica kreme na svaku ovu šniticu koju smo narezali i na izmjence šnitice ovako slažemo jednu do druge. Naravno, priljubljujemo ih sa ovom kremom. Možete možda primijetiti kako nam ovi biskvitići nisu jednake visine. Znači, iz nekog razloga ovaj smeđi mi je ispao ovako malo viši. Pa eto, ako vam se dogodi ista stvar, nemojte brinuti. Znači, sve ovo što je ovako jedan viši, drugi niži, sve će se to onako lijepo iznivelirati sa kremicom kojom ćemo premazati kolač skroz ovako od gore i ništa to neće smetati. Sa ostatkom ove kremice, sada ćemo lijepo premazati ovaj naš kolač, skroz ovako od gore i malo sa strana. Znači, kreme nema tu sad jako, jako puno, da bi to sad bilo onako baš bogati, bogati kremasti kolač, ali to nam i nije cilj. Sjetite se kad smo radili biskvit, da smo radili jedan vodeni biskvit sa dosta masnoće, pa je on jako, jako sočan i još smo ga dodatno zalili sa malo mlijeka nakon pečenja. Tako da već biskvit je sočan sam po sebi i kreme ima sasvim dovoljno za tu njegovu kremoznost. Završni tač na ovom našem kolaču je čokoladna glazura koju napravimo tako da otopimo 200 g čokolade sa 100 g maslaca
i jedno 4 žlice suncokretovog ulja, čisto kako bi nam glazurica imala onaj lijepi sjaj kada se stisne. I prelijemo kolač, znači ovako u grubo bih rekla, znači pustimo da čokoladica ovako curi sa strane. Meni je to baš jedan ovako lijepi efekt na ovom kolaču. Da bude onako pomalo neuredan, pa da sve onako curi sa strane, zaliveno je s čokoladom i jako, jako sočno. Znači, baš ga volim. Zavisi sad za koju prigodu radite ovaj kolač, tako ga i ukrasite. Ne morate ga ukrasiti s ničim, znači on može ostati ovakav kakav jeste, zaliven s čokoladom, a možete, znači sad još dok je čokoladica ovako mekana, ova glazura, ukrasiti, ne znam, sa nekakvim cvjetićima, sa komadićima bijele čokolade, dajte maštinu volju, ukrasite ga kako god želite. On se sad u svakom slučaju mora ohladiti i to ohladiti jako dobro. Znači, ili ga napraviti negdje tamo kasnije popodne, postaviti preko noći da ostoji, ili ga ostaviti barem 3 do 4 sata u hladnjaku da se potpuno stisne, da bismo ga mogli poslužiti u onom obliku u kojem treba. Jer ovo je kolač na metre. Jedino što nam preostaje je da vidimo da li je ovo stvarno metar kolača. Na oko bi ja rekla da baš nije. Znate šta, idem po metar pa ćemo ih izmjeriti. Da vidimo, znači na ovom pladnju je nekakvih 40 centi i na ovome nekakvih 26 centimetara, znači nije baš metar, šta god neko rekao o ovome. Ovo bi možda mogao biti centimetarski kolač u svakom slučaju, nebitno sad koliko imate, da li imate cijeli metar ili ne. Ovo je jako, jako fino, probajte napraviti što prije. I da, nisam vam rekla da bi sve vidio efekt ovaj koji smo radili ovako sa ovim slaganjem ovih stupića od biskvita i šnitica. Kada se ohladi, režemo ga ovako u koso, znači jedan po jedan slice, kako bi se lijepo vidjela ona struktura. I to je to! Uživajte u svakom zalogaju ovog jako finog kremastog kolača i naravno pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo. Bog svima, vidimo se!